Ja mislim da je to dobra stvar, ali je nama definitivno problem što mi imamo neusklađenost baza podataka, mi imamo ogromne probleme, dakle, i sa popisom birača i popisom stanovništva. Dakle, to su stvari koje treba rješavati, pitanje ima li stvarne političke volje za nešto, za nešto takvo. Ali generalno većina zemalja ide u tom smjeru u kojem je sada krenula vlada. Samo je problem hoće li to riješiti ove naše probleme, gdje jednostavno očito je da imamo veći broj birača nego broj stanovnika. Samim time to utječe i na izgled izbornih jedinica, samim time to utječe i na ishod samih izbora i rezultata izbora. Ima li političke volje da se to riješi, nisam siguran.